Odnosi s javnošću su svakodnevna komunikacija koju mi obavljamo na svim razinama, od privatne do poslovne. Na ovoj konferenciji ćemo razgovarati o poslovnoj komunikaciji i ona omogućava prije svega da i priča o našem proizvodu. Kroz odnose s javnošću dođe do ciljane publike, bilo da su to kupci ili da su nekakvi naši poslovni partneri. Nažalost, može biti jedno i drugo. Ali ako vi priču ne ispričate, nemojte očekivati da će tu priču ispričati neko treći. Jer taj treći možda i nema interesa, možda biti vaš konkurent, on će pričati svoju priču. Dakle, prije svega se potrudite ispričati svoju priču, mi smo tu da pomognemo. Pa najčešće kod malih i srednjih poduzetnika imate dobar proizvod i dobru tvrtku koja ima što ponudi tržištu, a javnost nije o tome upoznata. Dakle, oni moraju, nije dovoljno samo dobro raditi, nego moraju sami pričati da dobro rade, kako bi uopće to došlo do nekog trećeg, kako bi onda rekao, ja htio bi vidjeti taj vaš proizvod. Dakle, dobrim komuniciranjem jednostavno širite tržište. To je danas preduvjet, nije dovoljno samo dobro raditi. Ako uzmate agenciju za odnose s javnošću, za cjelovit angažman, onda možda je skupo za jednu manju firmu, ali možete je uzeti agenciju i dobro uzeti, recimo da vam postavi komuniciranje i da vas nauči kako to treba raditi i onda da se tim bavite, da vam jednostavno otvori oči kako komunicirati i onda možete to raditi sami, a agenciju angažirati po potrebi. Dakle, nije nužno da mala i srednja firma angažira odmah veliku agenciju cijelo vrijeme i za nekakav cijeli iznos koji u principu za njihovo poslovanje nije prihvatljiv. Dakle, ono što nije prihvatljivo za poslovanje, bilo kakav trošak u tom trenutku ne može se opravdati. Dakle, nešto što može donijeti dugoročno neki povrat sredstava, a da je razmjerno onome što se u tom trenutku ulaže, je prihvatljivo maloj firmi i srednjoj firmi. A to može biti takav, znači ad hoc projekt, angažman ili čisto savjetovanje. Dakle, jednostavno platite savjetovanje kako, ili edukaciju. Dakle, uvijek bitno je krenuti u komunikaciju. Komunikacijske nisu tolike, jer u principu ne vidite svaki dan neki veliki skandal u maloj firmi. Ali vidjeli ste, imali smo nedavno nekakve eksplozije u Splitu, bilo što da radite, dođete u jedan trenutak da potrebe da eventualno komunicirate i onda morate biti spremni za to. Tako da, opet je ista razina, nećete raditi krizni priručnik možda za malu firmu, samo osvijestiti, educirati se o tome što vam treba ako vam se dogodi nekakva krizna situacija, da je u njoj potrebno ne samo rješavati posljedice krizne situacije, nego rješavati komunikaciju cijele te situacije, pa i posljedice, ajmo reći, loše komunicirati. Kriza se uvijek može predvidjeti, dakle nikad se neće dogoditi ono što smo planirali ili što mislimo da inače znali što nam se događa u budućnosti, ali se možemo pripremiti za situacije koje su vezane za naše poslovanje. Dakle, ako ste u nekoj manjoj organizaciji može doći do problema u radnim odnosima, do optužbi za mobbing, slične takve stvari. Ako ste u prijevozu, jasno je da vam jedan od mogućih scenarija nekakva automobilska nesreća, prometna nezgoda, gdje se onda morate nositi s tim posljedicama, tipa ili vozač bio osiguran, da li zaposlen. Dakle, morate prije svega raditi svoj posao, a onda kad se nešto tako dogodi, ne daj Bože, onda morate znati to iskomunicirati. Dakle, morate proći bar kroz osnovnu edukaciju o kriznom komuniciranju, onda će vam to omogućiti da razmišljate na način što ako se ovo dogodi. Dakle, mi smo uvijek spremni na to što ako, a onda pojedinosti su onako nepredvidive i razvijaju se iz sata u sat. Pa svak želi onu firmu ili onaj proizvod kojom se dobro priča ili kojega preporučuje neko drugi. Dakle, odnose s javnošću su prvi korak. Mi ne oglašavamo, mi ne kažemo ovaj proizvod je najbolji, nego mi pričamo o tom proizvodu. Dakle, mi smo ono što danas društvene mreže traže, mi stvaramo priču. I onda je to idealno da uz mala ulaganja, ako imate dobru priču, tu priču ispričate putem društvenih mreža. A bez nekakvog velikog ulaska, ono stvarno veliko oglašavanje koje malim srednjim poduzećima nedostupno najčešće, dakle imaju velike budžete. Ovo je stalan jedan proces, odnosi s javnošću su jedan stalan proces u kojem vi upravljate vašom reputacijom i onda automatski, ako je reputacija dobra, ako svi kažu evo ovaj baš proizvod, ovo vino, ova rakija, bilo što radi, evo masno ulje vam je dobar primjer jedne industrije koja je krenula od ničega kod nas, da smo de facto danas među vodećim zemljama po kvaliteti masno ulje i tu smo priznati. Dobar dio je to odradio PR jer je trebalo se pojavljivati na natjecanjima, trebalo je dobivati nagrade, trebalo je tome komunicirati, onda te prepoznaju svi i onda ti daju podršku ajde još i sad smo recimo priznati kao
zemlja masno ulja. Se nije to dogodilo preko noći, to je bio niz godina, niz napora. Pa ja mislim da svi predavanja mogu dobiti jednu sliku što je to stvarnosti, što su to u stvarnosti odnosi s javnošću, ko su ti ljudi, da ti ljudi nisu čarobnjaci, da nema čarobnog trika, nego da se radi o sustavnom radu na dvosmjernoj komunikaciji, dakle da mi šaljemo naše informacije, šaljemo pričamo naše priče, ali isto tako slušamo koja je povratna informacija od ljudi kojima se želimo obratiti. I da jednostavno vide da je to nešto što je svima dobro znati, da je svima dobro primjenjivati i da vide jednostavno u kojoj mjeri je to praktično za njihovo poduzetništvo. Ja bih vas htio sve pozvati da budete znatiželjni i da na prvoj PR Pitch konferenciji vidite što agencije mogu ponuditi, što u stvari mi dnevno nudimo našim klijentima i što su to odnosi s javnošću. Dakle, da li uopće odnosi s javnošću da ih možete priuštiti, da li vam trebaju, a sigurno će vam trebati i da onda vidite kako.